Ovdje i u kampanji za izbore za Europski parlament u Varaždinu i kasnije u Međimurskoj županiji u Maloj Subotici predstavljamo listu Hrvatske demokratske zajednice za izbore za Europski parlament koji se održavaju 9. lipnja. Želimo da veliki broj hrvatskih građana sudjeluje na ovim izborima. Vidimo trend od 2014. odnosno 13. 14. 19. da je sve više ljudi koji izlaze na te izbore. Ja bih volio da to bude i sada što više. I da poklone povjerenja onim kandidatkinjama i kandidatima, to jest i listama, koje imaju najkompetentnije, dokazane, kvalitetne ljude koji su se dokazali u zakonodavnoj izvršnoj vlasti. Ova lista HDZ-a jedinstvena u odnosu na druge. Ona ima 4 aktualnih zastupnica i zastupnika, čak 4 bivših zastupnika i zastupnica, 6 od 12 kandidata je sada izabrano u Hrvatski sabor. Ja je predvodim kao predsjednik Vlade, na drugom mjestu je potpredsjednica Europske komisije za demokraciju i demografiju. Tu je bivši ministar vanjskih poslova, bivši ministar regionalnog razvoja europskih fondova, bivša ministrica turizma i sporta koja je bila i državna tajnica za europske poslove u vremenu hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije. Tu je i naš predsjednik Hrvatske zajednice županija i agilni član odbora regija. Tu je i naš kolega iz Splita koji je iz gospodarskog sektora, dakle jedna lista ljudi koji u potpunosti su informirani o nadležnostima Europskog parlamenta, znaju kako zastupati interese, reagirati na zakonodavne prijedloge, doprinositi amandmanima u cilju ostvarivanja hrvatskih interesa, sprječavati eventualne inicijative koje nam nisu u interesu i bit će tjesno povezani sa radom Vlade, radom resora, radom hrvatske diplomacije i radom Hrvatskog sabora. Stoga se ovaj naš program zove Hrvatska, snažna i važna. U potpunosti je na tragu našega programa za sve izazove. Želimo uz ovo što smo Hrvatskoj osigurali za ovo desetljeće, to je 25 milijardi eura iz europskih izvora, što redovitog sedmogodišnjeg proračuna, što dodatnih 10,5 milijardi eura iz instrumenta EU iduće generacije, a to predstavlja 15% hrvatskog BDP-a. Želimo ta sredstva staviti u funkciju ravnomjernog regionalnog razvoja i rasta prosječne razvijenosti Hrvatske na razini Europske unije.